Dobar dan. Hvala također. Što je Pivan Open Air i kako je to sve počelo? Dakle, Pivan Open Air je počeo prošle godine, kako je moj prijatelj, kolega, s kojim radim pivo već 11 godina, kupio jedno zemljište u industrijskoj zoni i odlučili smo da napravimo, budući da je velik prostor, da napravimo jedan malo veći koncert, a povod je bio, a to već moramo ići u povijest, to ćemo kasnije, povod je bio moj rođendan. Ove godine ćemo imati na istom mjestu, a povijest je zapravo malo duže ide. Znači, ti rođendanski koncerti su krenuli baš ovdje u Brdima, gdje sad snimamo, ne na ovom mjestu. I svi su koncerti kao rođendanski, jel' tako? Zapravo je spontano ispalo tako. Ja sam htio zapravo odvući ljude, zašto sam radio koncerte u Vinogradu. Malo iz grada, da idu u prirodu, da budu u Brdu. I stjecam okolnosti bio rođendanski koncert. Međutim, kasnije u Velikoj na Livadama je Igor Banjanin napravio festival koji se zvao DOF, baš na svoj rođendan, koji je kasnije prerastao u veliki festival, odnosno gdje se dolaze bendovi iz cijelog svijeta, se može reći komotno. I što možemo očekivati na Open Airu, ko će sve nastupati? Uglavnom, mislim da će biti veselo. 4 benda, mislim šta je, treba vas pozvati sve da dođete. Ulaz je besplatan, znači slobodan. Biće 2 vrste piva, bit će i trgovina i krokice i sve što ide uz to. Možete i kampirati, a recimo 1. maj će doći dan poslije, možete ostati tamo i praviti roštiljati i sve je slobodno, sve je besplatno. Osim ako sve svidi naše pivo Pivan, možete i donirati koji euro.